Firma Gralex iz Pala, koja se bavi vodovodnom infrastrukturom i projektovanjem, predstavila je danas u Zvorniku idejno rješenje projekta Vodovoda Zapad. Prezentaciji su prisustvovali predstavnici mjesnih zajednica, preduzeća Vodovod i komunalije, gradske uprave i gradonačelnik. Danas smo ovdje u velikoj sali gradske uprave uradili prezentaciju idejnog rješenja Vodovoda Zapad, vodovoda 9 mjesnih zajednica koje finansira grad Zvornik, gdje očekujemo da u narednom periodu uradi se i vodovodna mreža gdje će 1100 domaćinstva u tih 9 mjesnih zajednica imati mogućnost da se priključe na gradsku vodovodnu mrežu. Na današnjem sastanku prisustvovali su i predstavnici mjesnih zajednica i građani iz tih mjesnih zajednica koji su pozvani da na ovoj prezentaciji daju neka sugestije i eventualne prijedloge kako bi projektanti te sugestije i prijedloge uvrstili u projektno rješenje i donijeli što prije konačno rješenje i očekujemo da do narednih 90 dana bude izrađena i projektna dokumentacija, a nakon toga nada se ubrzo da će krenuti radovi na ovom vodovodnom sistemu. Dužina vodovoda je 60 km bez priključaka, na njemu će biti 10 rezervoara i 6 pumpnih stanica. Ukupna cijena priključka na vodovodni sistem u Zvorniku iznosi oko 780 konvertibilnih maraka.